Pa što se Zavoda za javno zdravstvo tiče, mi smo za online nastavu. Mislimo da je vrijeme za online nastavu do daljnjega, dok ne vidimo šta će biti s ovim brojevima, jer brojevi su, sami vidite, jako visoki, duplo viši zapravo nego što su praktički ikad bili. Jel? Tako da. Mi preporučujemo online nastavu. Dakle, za sve škole. Bez izuzetka, jer ako jedno mjesto danas je manje, a u drugom je do ima krca, to znači samo je pitanje vremena kad će doći u ovo mjesto. Sve škole koje su se nam obratile, mi smo im to preporučili. Razmišljamo, naravno, o pooštravanju mjera. Vidjeli smo, mislim da je na nacionalnom stožeru da razmisli o tome je li treba pooštriti daljnje mjere. Moje mišljenje je da treba.